si moja ljubilica malena, ja sam tvoja varalica šarena. Kad te vidim ja na sve zaboravim, ali glumim kao da te ne vidim. Baš si sladak, ne mogu odoljeti, mogla bih te pojesti. Pjesmu, masku i bal. Djeco, šta dobijemo? Masken bal, tako je. Zato smo ovdje večeras. Sad, pozdrav svima prisutnima u ime organizatora ove priredbe, mjesne zajednice Dugi Rat. Ujedno zahvaljujemo i sponzorima, Sindikatu tvornice, trgovačkim radnjama Naranča, Croatia, Bonaca, Klarić Komer, Cvježanica Mirna, Kafić Kjaka, Dalma, Salona Pop, Europa Ivex, Razvitak, Salon Deva, Foto studio Stomarice, trgovina igračaka i školskog pribora 3MB, osoblju hotela, a posebno našim dragim gostima koji će nas večeras zabavljati i sigurno ćemo se oduševiti. Poznata grupa Buzo Band iz Splita. Najljepše plesala, najživlje plesala, također očekuju nagrade. Za najuspjeliju masku također. A da bi mi mogli podijeliti sve te nagrade, nama je potreban i žiri. Odlučili smo da to budu mame. Hoćete li djeco predložiti 3 mame koje će biti u žiriju? Da čujem. Elda Stanišić, prvi član žirija, ja molim da zauzme mjesto kod predstavnika mjesne zajednice, gospodina Mira Velića. Dobar dan. Evo ja pozdravljam sve ove lijepe mališane ovdje
Ja sam malo zakasnija jer sam imao malo nezgodu, ali evo došao sam tamo na vrijeme. Evo ga, sad počinjemo s par naših pjesama. Ja sam tvoj Superman, evo baš za vas mislim, ja sam tvoj Superman. Već dvije duge noći nemate, a znaš da nema bijega od mene. Jer nitko nije kao što sam ja. Ja sam tvoja super sudbina. Hej, saznaćeš i sama kako je kad te neki glupan miluje. Poželjeti ćeš tada moje poljubce i na koljenima molit da opet vratim se, jer samo ja sam tvoj Superman. Domovino opet gori stari plan. Možda neki znaju od vas tu pismu, sad ćemo vidjeti. To je pjesma za Hrvatsku, za maloga gardistu, a ima još, ima puno ovdje vojaka, mladih. Idemo ovdje. Znam da bolite, al nemoj majko brinuti, samo nas pozovi, tvoji su sinovi za dom spremni ginuti. Na križ te pribiju, bacaju kocke za tvoj skut. Čemu se raduju, zar nebo ne čuju, da ti ćeš majko uskrsnut. Domovino, opet gori stari plan, znaj da ginuti za tebe nije teško, vjeruj nam. Dobro, ajmo plesači od ovamo, tako da mi sad znamo to. A gdje su nam sad pjevači? Sanda Perdić. Gdje je Sanda? Tu je naša mala Sandra. A šta ćeš ti meni pjevati? Rodila me majka Hrvatica.
vatri boj, domovina u obranu zove, sve Hrvate čitav narod svoj. Idem ja s tobom, dragi brate, lako sopće, majka i meni dati, jer se brani domovina naša, branit će je svi Hrvati. Bravo, Sandra! Jedan veliki aplauz za našu Sandru. Bravo! Ja se sin. Ujurice, petjedice, same ženske mudantice, suše se u dvoru. Sad je obraz prosvitlija, dobija je čajetija malu sliku svoj. Rodija se sin, šestan lipi fin, Bog mu sriće da dugo živija, mamuško. Bravo. Idemo dalje. Ivana Marušić. Gdje nam je Ivana? Evo je. Zdravo, Ivana. Šta si ti odlučila? Mislila sam nas tri da bivamo sve skupa mirno. A ko je to vas tri? Jelena Tolj, Klaudija Rubić i ja. Jelena Tolj, Klaudija Rubić. Gdje ste? Ajmo, Jelena, Klaudija i trio. Djeca ljubavi. Ajde da čujemo djecu ljubavi. Prvi put ti kažem da se bojim svitanja i da nemam odgovor na sva tvoja pitanja. Uvijek sam te čuvala i od ljudi i od zla, a sad meni trebaš ti, trebaš kao nekada. Spavaj tu kraj mene, na mom jastuku. Dobrovoljci, bandočetnici, stići će vas naša ruka i u Srbiju. Stići će vas Božja pravda, to vas svako zlo. Sudit će vam bojovnici i šavoglava. Poslušajte sa poruku od Svetog Ilije, nećete ući ovogale, niste ni prije. Stvarno je bilo strašno, hvala ti lijepa. A sad, samo malo molim vas, imali smo jednu specijalnu želju pjevača koji bi i sam svirao na synthesizeru. Uvažava se to? Odlično. Reci nam, kako se zoveš? Vatroslav Tomić. Dakle, Vatroslav Tomić, a pjesma? Hrvatine. Hrvatine. Hoćemo poslušati Vatroslava? A hoćemo biti tihi? Odlično. Vatroslave, ja ću ti pomoći, ja ću ti držati mikrofon. Braćo svi u jedan stroj, kurva mi se vodi boj, za slobodu i za dom, jedini dom. Rane se ne bole nam.
dok smo živi mi. Tuđe dom se on kalašnikov, a izbroje go. Baci bombu, goni bandu preko izvora. Baci bombu, goni bandu preko izvora. Čujte srpski dobrovoljci, bando četnici. Stići će vas naša ruka i u Srbiji. Stići će vas naša ruka i u Srbiji. A vam zaboravit neće nikada. Hrvatska vam zaboravit neće nikada. Neće nikada. Evo ovako, žiri je donio odluke. Sad ću malo da vas davim 1-2 minute, pošto ja znam ko je dobio, a vi još ne znate. Ovako, ja ću vam reći da je 3. nagrada poklon paket. A za one koji kažem da su dobili nagradu, ti će se uputiti, pazite me, do stola žirija gdje će članica žirija da preda poklon. Dakle, 3. nagradu i poklon paket osvojila je Antonija Franolović. Antonija, pođi gore do stola žirija gdje će ti članica žirija uručiti poklon paket. I čestitke u ime svih nas. Druga nagrada je besplatno fotografiranje u fotostudiju Stomorica, a osvojila ju je Sandra Perdić. Pardon, nije Sandra, nego Sanda, ja sam vidjela jedno slovo R ovdje. Dakle, Sanda Perdić i besplatno fotografiranje u fotostudiju Stomorica. Male mini curice. Eto Sandice. Prva nagrada, tranzistorski radio prijemnik, a osvojio ga je Boško Blajić. Boško Blajić, ja ga molim da dođe do mene ovdje da primi svoju nagradu. Boško, ja ti lijepo čestitam, izvoli, bio si krasan, a smijem te poljubit? Ne! Jao, rekao mi da ga ne smijem poljubit. Da, mogu. Eto ga Boško. Boško, hej, pa da ponoviš svoju pjesmu. Pa ona je osvojila prvo mjesto. Pa da, ajde, ja ću ti lijepo to pridržati, a ti... Za dom spremni u Zagorina i Svoru rijeke Čikole. Stala braća da obrane naše domove. Stala braća da obrane naše domove. Izvoli lijepo. Sad djeco, sad bi trebalo potpuno osloboditi ovaj podij kako bi naši mali plesači imali mjesta za sad svoj dio natjecanja. Koji žele da plešu, da dođu ovdje do mene. Ajmo, svi plesači ovdje. Jesmo li svi plesači ovdje? Jednoj curici fali partnerica, Antoniji fali Marina. Gdje je Marina? Za nas! Samo malo. Ovdje je netko vrlo mali koji isto tako izgubio svog partnera. Odnosno partnericu, ona se zove Marija. Gdje se sad Marija sakrila? Ajde, pozovi je ti. Pozovi je ti, kaži joj da dođe. Marija! Ajmo Marija, dođi ovamo da može da plešete, ajde. A može li ona sama žiri da pleše? Može, eto ga. Je li dobro? Dobro je. Može. Jeste li sad svi tu? A vi se razmaknite još dole malo. Ajmo, nemojte sad smetati ovima koji plešu.
Možemo li početi? Idemo. Ostanite ovdje plesači, ovdje ostanite.
žiri vas je gledao, pa uživao, pa nešto pisao, pa brškao, pa... Hoćete da znate ko je najbolji? Hoćete? Prvo ovako, nagrade za plesače. Dakle, treća nagrada i poklon paket osvojila je Ivana Grizelj. Evo ga Ivana. Druga nagrada je 6 besplatnih iznajmljivanja kazeta u videoteci Kaplar. A osvojio je ili osvojila je, sad ćemo vidjeti tko je to, Antonija Franolić i njen partner. Antonija Franolić i njen partner. A dobili ste, evo sad mi je žiri dao, gledajte šta ste dobili. Besplatno iznajmljivanje 6 kazeta crtanih filmova. Dakle, videoteka Kaplar, Poljička cesta vam poklanja 6 kazeta crtanih filmova. Izvolite, primite naše čestitke i uživajte u crtićima. Sad, prva nagrada, 2 kilograma mesa koje poklanja mesarnica Proso. A radi se o 2 kilograma junetine. Što je to dobro. A dobila je Ruža Žilić. Ruža Žilić, a ti li si to? Izvoli. I ukusno i slasno bilo. Hoće li biti ukusno i slasno? Hoće. Puno? Hoće. Puno? Hoće. Marijane. Hoćemo svi pijemo Marijane. Bravo, amo momci. Samo ću vas čuti. 1, 2, Marijane, Čabarjak. Bravo, još glasnije. Čabarjak ne lije, Čabarjak ne lije, Čabarjak ne liješ, Milu Trobojnicu. Idemo dalje. Milu Trobojnicu, Milu Trobojnicu, Milu Trobojnicu, naš barjak hrvatski, naš barjak hrvatski, naš barjak hrvatski, naš barjak hrvatski, crven, bijeli, plavi. Idemo dalje. Crven, bijeli, plavi, crven, bijeli, plavi. I jedinjača piva. Pjesak za dimnjačara, velika pjesak za dimnjačara. Još jače! Živjela Hrvatska! Bili ste izvrsni! I još jedna Hrvatska! Živjela Hrvatska! Strašno! Bili ste izvrsni! Da iko plješe meni! Aj, bravo, bravo! Bila je djevojčica, kalela ovako malo, djevojčica, slatka lijepa, samo moja, slatka sa
sjećam njenog pogleda. Ja bio sam lud za njom, govorio sam da je volim, da ne mogu živjeti bez nje. Ona bi se samo nasmiješila i moj je bio cijeli svijet. Provodili bismo dane noći, pa i još plješimo izrazno, uz more šetajući se. U očima suze, srce ne želi više da kuca. Čim osjeti da nema je, govorio sam da je volim, da ne mogu živjeti bez nje. Ona bi se samo nasmiješila i moj je bio cijeli svijet. Govorio sam da je volim, da ne mogu živjeti bez nje. Ona bi se samo nasmiješila i moj je bio cijeli svijet. Moj je bio cijeli svijet. Nam prve maskice, reci nam kako se ti zoveš? Bilošteja. Bilošteja. Dobro, tejce, lijepo se okreni prema žiriju da te on dobro vidi. I sad fino pođi prema njemu, tamo pođi. Ajde. Ajmo. Kako se ti zoveš? Kulić Božidar. Kulić Božidar. Evo ga, ajde Božidare. Ajmo. Igor Biloš. Igor Biloš. Kako se ti zoveš? Levicki Davor. Levicki Davor. Levicki Davor. Kako se ti zoveš? Vlado Ković. Vlado Ković. Ajmo Vlado tamo, tebe su vidjeli. Ajmo. Kako? Krstanović Damir, jesam dobro rekla? Jesam, znači Damir Krstanović. Ajmo. Ti? Licitar Zvonimir. Licitar Zvonimir. Idemo Zvonimire tamo. Kako se ti zoveš? Ruža Šilić. Ruža Žilić. Anita Tokić. A ko je ovdje netko zelen, pa žut, pa uhe lijepe? Kako se ti zoveš? Filip Brničević. Filip Brničević. Ti? Jadran Čiznić. Jadran Čiznić. Jadran Čiznić. O, to je neko minijaturan mali krasladak. Kako se zove? Lela. Lela. A kako još? Daniela. I Daniela. Lela i Daniela. Veronika. Jerončić. Veronika Jerončić i njeno mala bebica. Ajmo, idemo dalje. Ti? Josip Blaž. Josip Blažević. Ajmo, Josipe. Pođi prema tamo ako uopće uspiješ u ovoj ulici. Ti?
Blajić. Hoćete nam malo napraviti mjesta, djeco? Djeco! Pazite, žiri je imao jako težak zadatak. Rekli su mi da ima tako puno lijepih maski da je vrlo sad teško odlučiti koje su najbolje. Žiri još jednom vidi, ajmo. Jesmo svi, jesmo svi. Pustite mi ove male minijaturne naprijed. Ove male, oni se ne vide. Eto tako. Žiri, je li dobro ovako? Je li dobro? I ti, Marecka, isto tu. Tako. I ti isto. Evo ga. I ti isto. Eto ga. Jel se svi vide? Jel se svi vide dobro? Ovako. Za najbolju masku treća nagrada. I poklon paket dobila je Ana Jasprica. Gdje je Ana Jasprica? Dakle, čestitamo Ani Jasprici. Da joj bude lijepo, slatko i da se sjeća ovog dana danas. Izvoli, Ana. Druga nagrada je besplatan popravak zubi kod doktora Dževad Kobete. O šta o zdravi zubi da ne bude onda moramo opet kod zubara. Bolje lijepo ići na vrijeme nego poslije jao, boli me zub. Dakle, druga nagrada i kod doktora Dževada Ana Kapuralić. Gdje je Ana? Ana, izvoli. Ovaj papir čuvaj. Daj ga mami ili tati. Nemojte se gurati. Ovo je prva. Ne da se sad. Ovo je treća. Samo malo. Jel mogu ja? Mogu li? Može? Joj, ovdje djeco da znate što ima lijepo. Jedan medo sa satom. Malena. A to je za one male pospanke ujutro kad ne mogu da se probude kad treba, pa mama zove pa tata zove. Dakle, medo sa satom, prva nagrada, najbolja maska večeras, Ruža Žilić. Evo Mišu, izvoli i nek te budi uvijek točno na vrijeme. Dragi prijatelji, a sada za vas Tai Chi. Ti si moja ljubilica malena, ja sam tvoja varalica šarena. Kad te vidim ja na sve zaboravim, ali glumim kao da te ne vidim. Baš se sladak ne mogu odoljeti, mogla bih te pojesti. Ti si moja ljubilica malena, ja sam tvoja varalica šarena. Kad te vidim ja na sve zaboravim,